Dr. Martha Stout, sociopati susjedstva. Poglavlje 7. Etiologija besramnosti. Što uzrokuje sociopatiju? Od mladosti sam se pitala zašto toliko ljudi uživa u ponižavanju drugih. Očigledno, činjenica da su neki osjetljivi na tuđu patnju dokazuje da destruktivni poriv za nasiljem nije univerzalna osobina ljudske prirode. Alice Miller. Luke, Doreen i Skip na mnoge su načine međusobno znatno različiti. Luke voli inerciju. Voli se izležavati i puštati odgovorne prijatelje i članove obitelji da se pobrinu za sve ostalo. Doreen je zavidna i kronični nezadovoljnik. Troši veliku količinu energije na napore da druge ljude učini manjima kako bi se ona mogla osjećati većom. A Skip bi htio upravljati svijetom u svoju korist, naravno, i kao veličanstveni oblik razonode. No, ono što to troje različito motiviranih ljudskih bića imaju zajedničko, činjenica je da u korist svojih vlastitih ambicija mogu raditi što god hoće bez najmanje iskrice krivnje. Svatko od njih žudi za nečim drugim, ali svi dobiju što žele na potpuno isti način, jednostavno rečeno, sasvim bez srama. Skip krši zakone, uništava karijere i živote i ne osjeća ništa. Doreen čitav svoj život pretvara u laž i muči bespomoćne jer je uzbuđuje kad narušava ugled svojih kolega i sve to bez najsitnijeg trama srama ili odgovornosti. Kako bi se netko brinuo o njemu, dao mu kuću bez stanarine i bazen, Luke u brak bez ljubavi uvlači poštenu ženu koja želi imati obitelj, a zatim krade dio radosti i sinovljeva djetinjstva u nastojanju da zadrži svoju djetinju zavisnost. I kao takve i takve odluke donosi bez da dva put razmisli kamoli da ga spopadne krivnja. Nitko od tih ljudi nema aktivno sedmo čulo za obaveze temeljeno na emocionalnoj privrženosti. Iako ih, nažalost, ta zajednička crta ne čini izuzetno rijetkima, čini ih duboko različitima od svih ljudi koji imaju savjest. Svi troje članovi su odvojene skupine ljudske kategorije u kojoj istaknuta crta, izostanak savjesti, siječe sve ostale crte ličnosti, čak i spol, kada je riječ o tome kako pojedinci percipiraju svoju okolinu i žive život. Doreen je sličnija Luku i Skipu nego bilo kojoj ženi na svijetu koja ima savjest, a usporeni Luk i energični Skip sličniji su jedan drugome nego bilo kojem muškarcu ili ženi vezanim savješću bilo kojeg mogućeg temperamenta. Što povlači tu duboku, a istovremeno i čudnovato nevidljivu razdjelnicu preko ljudske rase? Zašto neki ljudi nemaju savjest? Što uzrokuje sociopatiju? Kao i kod brojnih drugih ljudskih odlika i fizičkih i psiholoških, osnovno je pitanje prirode nasuprot odgoju. Je li ta odluka u krvi ili je stvarno okolina? Za najsloženije psihološke odluke odgovor je vrlo vjerojatno oboje. Drugim riječima, predispozicija za tu odliku prisutna je u trenutku začeća, ali okolina određuje kako će se prikazati. To vrijedi i za osobine koje smatramo negativnima i za one koje smatramo pozitivnima. Na primjer, razina inteligencije čini se čvrsto određena genetskim sastavom, ali djelomično je oblikovana i složenom zbirkom alata koje čine faktori okoline, poput brige u trudnoći, ranih poticaja, prehrane, čak i redoslijeda rađanja djece. Sociopatska devijacija, opće prihvaćeno negativnija odlika, vjerojatno nije iznimka ovoj paradigmi koja uzima pomalo od svega. Istraživanja su pokazala da su uključeni i priroda i odgoj. Psiholozi već dugo znaju da su mnoge crte ličnosti, poput ekstrovertiranosti i neurotičnosti, do određene razine pod utjecajem genetskih čimbenika. Većina znanstvenih dokaza za to dolaze iz studija koje uspoređuju monozigotske jednojajčane i dizigotske dvojajčane blizance.
Osnovna je pretpostavka u takvim istraživanjima njima da jednojajčani blizanci dijele okolinu i sve svoje gene, dok dvojajčani blizanci dijele okolinu, ali samo oko pola gena. Za svaku promatranu osobinu, znanstvenici pretpostavljaju da genetika na tu osobinu barem djelomično utječe ako je korelacija ili sličnost genetski identičnih blizanaca znatno veća od korelacije za genetski različite blizance. Istraživači koriste broj koji iznosi dvostruku razliku između korelacije jednojajčanih blizanaca i dvojajčanih blizanaca kako bi pokazali količinu varijacije za koju se pretpostavlja da je rezultat genetskih čimbenika. Taj broj naziva se nasljednost osobine, a istraživanja s blizancima pokazala su da osobine ličnosti koje se određuju upitnicima, poput ekstrovertiranosti, neurotičnosti, autoritarnosti, empatije i tako dalje, imaju nasljednost između 35 i 50%. Drugim riječima, istraživanja s blizancima pokazuju da je većina mjerljivih odlika naših ličnosti 35 do 50% urođena. Studije nasljednosti sadrže važne podatke o sociopatiji. Brojne su takve studije uključivale skalu psihopatske devijantnosti, PD, iz Minnesota multifazičnog inventara ličnosti, MMPI. MMPI-eva PD skala sastoji se od pitanja s ponuđenim odgovorima koja su statistički oblikovana da ljude sa sociopatskim crtama ličnosti razdvoje od drugih skupina ljudi. Inventar ima i nekoliko mjera validnosti, uključujući i skalu laži, kako bi se razotkrili pokušaji prijevare na testu. Općenito je u ovakvim studijama za jednojajčane blizance dva ili više puta vjerojatnije da će na PD skali imati sličan rezultat nego za dvojajčane blizance, što snažno naslućuje da genetika igra bar neku ulogu u uzorku psihopatske devijantnosti. 1995. godine objavljeno je veliko longitudinalno istraživanje koje je proučavalo sociopatske crte i izostanak istih. U 3226 para muških blizanaca pronađenih pomoću registra ljudi koji su služili u oružanim snagama Sjedinjenih država tijekom Vijetnamskog rata. Istim matematičkim modelom pronađeno je 8 sociopatskih simptoma i izostanka istih koji su uvelike nasljedni. Navedeni silazno po teoretskoj nasljednosti to su: ne pokorava se društvenim normama, agresivan, nesmotren, impulzivan, ne poštuje financijske obveze, nedosljedan u radu, nikada nije bio u monogamnoj vezi i nema grižnje savjesti. Druga su još istraživanja otkrila da sociopati imaju nisku prijatnost, nisku savjesnost i nisko izbjegavanje ozljede, od kojih sve te dimenzije ličnosti imaju genetsku komponentu. Teksaški projekt posvajanja, koji sada djeluje već više od 30 godina, vrlo je cijenjeno longitudinalno istraživanje koje prati više od 500 posvojene djece. Istraživanje promatra stjecanje inteligencije i raznih osobina ličnosti, uključujući i uzorak psihopatske devijantnosti, uspoređivanjem posvojene djece, sada već odraslih ljudi, s biološkim roditeljima i s roditeljima usvojiteljima. Teksaški projekt posvajanja bilježi da su pojedinci, kada su u pitanju rezultati na PD skali, znatno više nalik na svoje biološke majke koje nikada nisu upoznali, nego na roditelje usvojitelje koji su ih odgojili. Iz tog se istraživanja može izvući procjena nasljednosti od 54%, a posebno je zanimljivo da je ta brojka psihopatske devijantnosti u skladu s procjenama nasljednosti 35 do 50%, koje se obično navode u istraživanjima drugih neutralnijih osobina ličnosti, ekstrovertiranosti, empatije i tako dalje.
Opet i iznova, studije nasljednosti dolaze do statističkih otkrića koja ukazuju na emocionalno nabijene društvene i političke zaključke, da je nečija sklonost da posjeduje određene sociopatske osobine djelomično urođena, možda čak i do 50%. Kako bismo jasno ocrtali provokativnu prirodu tog istraživanja, ono primjerice ukazuje na to da su i prije nego što su se uopće rodili, u samom trenutku začeća, ljudi poput Doreen, Luka i Skipa već donekle bili predodređeni da postanu neiskreni, nesmotreni, nevjerni i nemilosrdni. Kada dajemo izjave o nasljednosti, tjelesnoj sposobnosti ili introvertiranosti ili čak bipolarnog poremećaja ili schizofrenije, ti podaci nekako ne izgledaju toliko šokantno. Ali, reći takvo što za antisocijalne tendencije čini se posebno mračno iako se koristi isti statistički pristup. Važno je istaknuti da nije vjerojatno da takve izuzetno složene osobine određuje samo jedan gen, nego su gotovo sigurno oligogenične, što znači da ih uzrokuje više gena koji djeluju zajedno. A točan način na koji ti geni oblikuju funkcije mozga, a potom i ponašanje, trenutno nije poznat. Težak je to put kroz labirint biokemije, neurologije i psihologije doći od nečije DNK do slojevitog bihevioralnog pojma poput ne poštuje financijske obveze i jednako je težak izazov za istraživanje. No, istraživanja su nam već dala nekoliko specifičnih naznaka. Važna karika u neurobiološko-bihevioralnom segmentu lanca možda se sastoji od izmijenjenih funkcija u kori velikog mozga sociopata. Neki od najzanimljivijih podataka o funkcioniranju korteksa kod sociopatije dolaze nam iz istraživanja o načinu na koji ljudska bića obrađuju jezik. Ispostavlja se da čak i na razini električne aktivnosti u mozgu, normalni ljudi reagiraju na riječi nabijene emocijama, kao što su ljubav, mržnja, ugodno, bol, sretan, majka. Brže i intenzivnije nego na relativno neutralne riječi, stol, stolica, 15, kasnije itd. Da dobijem zadatak odlučivanja što je riječ, a što nije, puno brže ću prepoznati teror pored endok u redu veličine mikrosekundi, nego što ću raspoznati prozor i lister. A moja pojačana reakcija na emocionalno nabijenu riječ teror može se mjeriti bilježenjem sitne električne reakcije u mojoj kori velikog mozga koja se zove evocirani potencijal. Takva istraživanja ukazuju na to da mozgovi normalnih ljudi bolje reagiraju, pamte i raspoznaju riječi koje se odnose na emocionalna iskustva nego na riječi koje su emocionalno neutralne. Voli ćemo prepoznati kao riječ brže nego lovi, a u mozgu će rezultat biti veći evocirani potencijal kao da je voli mnogo bitniji i značajniji podatak od lovi. To ne vrijedi za subjekte sociopate koje su testirali na zadacima obrade jezika. U smislu vremena reakcije i evociranih potencijala u korteksu, subjekti sociopati u tim su eksperimentima na emocionalno nabijene riječi reagirali isto kao i na neutralne riječi. Kod sociopata, evocirani potencijal za plač ili ljubiti nije ništa veći od onog za vlak ili trubiti. Kao da emocionalne riječi nisu ništa značajnije niti dublje usađene u mozak od bilo kojih drugih riječi. U povezanim istraživanjima koja su koristila jednofotonsku emisijsku kompjuteriziranu tomografiju, SPECT, tehnologija za snimanje mozga, kod subjekata sociopata uočen je pojačan dotok krvi u slijepoočne režnjeve u usporedbi sa drugim subjektima kada su dobili zadatak da donesu odluku koja uključuje emocionalne riječi. Kako bismo poboljšali koncentraciju, kod vas ili kod mene vidio bi se takav pojačani dotok
krvi u korteksu kad bismo trebali riješiti umjereno izazovan intelektualni zadatak. Drugim riječima, sociopati koji pokušavaju riješiti zadatak temeljen na emocionalnim riječima, zadatak koji bi normalnim ljudima neurološki bio gotovo istovremen, fiziološki su reagirali više ili manje kao da su morali riješiti zadatak iz matematike. Kada se uzmu zajedno, takva istraživanja pokazuju da sociopatija podrazumijeva izmijenjenu obradu emocionalnih stimulansa na razini kore velikog mozga. Nije još poznato zašto dolazi do te izmijenjene obrade, no izvjesno je da je posljedica nasljedne razlike u neurološkom razvoju koji se može ili donekle nadoknaditi ili daleko pogoršati odgojem djeteta ili kulturološkim čimbenicima. Ta razlika u neurološkom razvoju barem je djelomično odgovorna za trenutno nedokučivu psihološku razliku između sociopata i svih drugih ljudi, a zapanjuje ono na šta upućuje. Sociopatija je više od jednostavnog izostanka savjesti koji bi sam po sebi bio dovoljno tragičan. Sociopatija je nesposobnost obrađivanja emocionalnih iskustava, uključujući ljubav i brigu, osim kada se takvo iskustvo može izračunati kao hladni intelektualni zadatak. Kao što savjest nije samo prisutnost krivnje i kajanja, nego je utemeljena u našoj sposobnosti da iskusimo emocije i privrženosti koje su posljedica naših osjećaja, tako, sociopatija nije samo izostanak krivnje i kajanja. Sociopatija je odstupanje u sposobnosti da imamo i iskusimo stvarna, neproračunata emocionalna iskustva i tako se povežemo s drugim ljudima unutar stvarnih, neproračunatih odnosa. Jezgrovito rečeno i možda malo odviše jasno da bi bilo ugodno. Nemanje osjećaja za moral znak je još dubljeg poremećaja, kao što je i imanje savjesti, jer savjest nikada ne postoji bez sposobnosti za ljubav, a sociopatija se u suštini temelji na izostanku ljubavi. Sociopat je netko tko se ne pokorava društvenim normama. Ili netko tko nikada nije bio u monogamnoj vezi, ili netko tko ne poštuje financijske obveze. Iz jednostavnog razloga što je obaveza bilo koje vrste nešto što čovjek osjeća prema bićima ili prema skupini bića koja su mu emocionalno bitna. A sociopatu mi jednostavno nismo bitni. Sociopatija je u svojoj samoj suštini hladna poput leda, kao distancirana partija šaha. Na taj se način razlikuje od obične dvoličnosti, narcizma pa čak i nasilja koji su često puni emocionalnog žara. Kada bi bilo potrebno, skoro svi bismo lagali da spasimo život nekom članu obitelji, a pomalo je kliše istaknuti da bi nasilni član bande nasuprot, recimo svom vođi sociopatu, po pretpostavci mogao osjećati odanost i prisnost prema članovima svoje bande i nježnost prema majci i braći. Ali Skipa ni u djetinjstvu nije bilo briga ni za koga. Dr. Littlefield nije bilo stalo do svojih pacijenata, a Luke nije mogao voljeti ni svoju ženu ni vlastito dijete. Takvi umovi funkcioniraju na način da drugi ljudi, čak i prijatelji, članovi obitelji, nisu ništa doli, u najboljem slučaju, korisne figure u igri. Ljubav nije mogućnost, niti čak nešto što se može razumjeti kada je druga osoba iskazuje. Jedine emocije za koje se čini da ih sociopati mogu istinski osjećati, takozvane su primitivne afektivne reakcije koje dolaze kao posljedica neposredne tjelesne boli i užitka ili kratkoročnih frustracija i uspjeha. Frustracija u sociopata može izazvati gnjev ili bijes,
A lovački uspjesi, pobjeda u igri mačke i miša, primjerice Dorinin uspjeh kada je izigrala ženu i poslala je da trči preko blatnjavog bolničkog travnjaka, obično izazivaju agresivni afekt i uzbuđenje, siloviti nalet emocija koji se može doživjeti kao ushit. Te emocionalne reakcije rijetko su dugotrajne i nazivaju se neurološki primitivnima, jer kao i sve emocije, izviru iz evolucijski drevnog limbičkog sustava u mozgu, ali za razliku od viših emocija, ne doživljavaju značajnu izmjenu u funkcijama kore velikog mozga. Kao protuteža sociopatije, poremećaj narcizma posebno je zanimljiv i poučan. Narcizam je u metaforičkom smislu polovica sociopatije. Čak i klinički narcisi mogu osjetiti većinu emocija jednako jako kao i bilo tko drugi, od krivnje i tuge do silne ljubavi i strasti. Polovica koja nedostaje ključna je sposobnost da razumijemo što drugi ljudi osjećaju. Kod narcizma ne zakazuje savjest, već empatija, što je sposobnost opažanja emocija u drugih i pravilno reagiranje na njih. Siroti narcis ne vidi dalje od vlastitog nosa u smislu emocija, a kao i s tijestom na pekarskom stolu, svaki dodir izvana odbija se kao da se ništa nije dogodilo. Za razliku od sociopata, narcisi su često u psihološkoj boli i ponekad traže psihoterapiju. Kada narcis traži pomoć, jedan od osnovnih problema jest da nesvjesno udaljava ljude s kojima ima odnos zbog svog nedostatka suosjećanja s drugima, te se osjeća zbunjeno, napušteno i usamljeno. Nedostaju mu ljudi koje voli, a nije ih sposoban vratiti. Nasuprot tomu, sociopati ne mare za druge ljude, te im stoga ne nedostaju kada se udalje ili nestanu, osim na način na koji čovjek može žaliti nestanak korisne sprave koju je nekako izgubio. Sociopati se ponekad vjenčaju iz vlastitih razloga, ali nikada se ne vjenčaju iz ljubavi. Ne mogu se istinski zaljubiti, ne u svog supruga, dijete, čak ni u kućnog ljubimca. Kliničari i istraživači napomenuli su da sociopati, kada su u pitanju više emocije, znaju tekst, ali ne i melodiju. Moraju naučiti da hine emocionalnost kao što bismo vi i ja naučili drugi jezik, što znači promatranjem, oponašanjem i vježbom. I upravo kao što bismo vi i ja kroz vježbu mogli postati tečni u razgovoru na drugom jeziku, tako bi inteligentni sociopat mogao postati uvjerljivo tečan u konverzacijskim emocijama. Čini se u stvari da bi to bio samo umjereno težak intelektualni izazov, dosta lakši od učenja francuskog ili kineskog. Svaka osoba koja može barem površno promatrati ljudsko ponašanje ili čitati romane i gledati stare filmove, može i naučiti da se ponaša romantično ili zainteresirano ili suosjećajno. Zaista svatko može naučiti da kaže volim te ili da izgleda očarano i izgovori riječi jao kako sladak psić. Ali nisu sva ljudska bića sposobna doživjeti emocije koje takvo ponašanje implicira. Sociopati ih nikako ne mogu osjetiti. Odgoj. Ipak, kao što znamo iz proučavanja, toliko drugih ljudskih osobina, genetske predispozicije i neurobiološke razlike ne kroje neizbježne sudbine. Genetski mramor naših života određen je prije rođenja, no nakon poroda svijet uzima lijeto i nemilosrdno počne tesati po kakvom god materijalu da je priroda dala. Studije nasljednosti kazuju nam da upravo kod sociopatije biologija određuje najviše pola priče. Uz genetske faktore postoje i okolišne varijable koje utječu na stanje izostanka savjesti, iako je, kao što ćemo upravo vidjeti, pomalo nejasno koji su točno ti utjecajni faktori. Nagađanje o društvenim čimbenicima koje najprije intuitivno ima smisla jest pretpostaviti zlostavljanje u djetinjstvu.
Možda neki ljudi s genetskom i neurobiološkom predispozicijom za sociopatiju u konačnici postanu sociopati, dok drugi ne. Zato jer oni koji postanu sociopati u djetinjstvu trpe zlostavljanje koje im pogorša psihološko stanje, a možda čak i njihove već oštećene neurološke funkcije. Uostalom, sa sigurnošću znamo da zlostavljanje u djetinjstvu ima velik broj drugih negativnih ishoda, među njima uobičajenu nesociopatsku tinejdžersku delikvenciju i nasilje, depresiju u odrasloj dobi, suicidalnost, disocijaciju i razne poremećaje svijesti, anoreksiju, kroničnu tjeskobu i zloupotrebu narkotika. Psihološka i sociološka istraživanja s neupitnom sigurnošću pokazuju da je zlostavljanje u djetinjstvu nemilosrdno otrovno za psihu. No, problem s pripisivanjem sociopatije zlostavljanju u ranoj dobi jest da, za razliku od nesociopatske tinejdžerske delikvencije i običnog nasilnog ponašanja, ne postoji uvjerljiv skup otkrića koja povezuju ključnu osobinu sociopatije, to jest izostanak savjesti, sa zlostavljanjem u djetinjstvu. Nadalje, sociopati kao skupina nisu pogođeni drugim tragičnim posljedicama zlostavljanja u djetinjstvu, poput depresije i tjeskobe, a iz značajne zbirke dokaza prikupljenih istraživanjima znamo da su žrtve zlostavljanja u ranoj dobi, bez obzira na to krše li zakone ili ne, predvidljivo progonjene takvim problemima. Postoje u stvari dokazi da su sociopati manje pod utjecajem iskustava iz rane dobi nego nesociopati. Na primjer, u dijagnostičkim i statističkim studijama Roberta Hara, koji je promatrao američke zatvorenike, kod zatvorenika koji su prema listi za provjeru psihopatije koje je razvio Hare, dijagnosticirani kao psihopati, kvaliteta obiteljskog života u djetinjstvu nije imala nikakvog utjecaja na vrijeme pojave kriminalnog ponašanja. Bez obzira na to je li im obiteljski život bio stabilan ili ne, zatvorenici s dijagnozom psihopatije na sudu su se prvi puta pojavili u prosjeku s 14 godina. Nasuprot tome, kod zatvorenika koji nisu imali dijagnozu psihopatije, zatvorenici čije su temeljne strukture osobnosti bile normalnije, dob u kojoj je započelo kriminalno ponašanje usko je bila vezana uz kvalitetu obiteljskog života. Oni sa stabilnijom prošlosti na sudu su se prvi puta pojavili u prosjeku s 24 godine, a oni s problematičnom prošlosti na sud su se po prvi puta došli oko 15. Drugim riječima, surova egzistencija potiče i ubrzava uobičajenu kriminalnu aktivnost kako bismo mogli i očekivati. No, kriminalnost koja dolazi kao posljedica bešćutnosti sociopatije izgleda da cvjeta sama od sebe i prema vlastitom rasporedu. Još uvijek u potrazi za utjecajima okoline na razvoj sociopatije, mnogi istraživači okrenuli su se pojmu poremećaja privrženosti umjesto zlostavljanja u djetinjstvu samom po sebi. Normalna privrženost urođen je sustav u mozgu koji motivira novorođenče da traži blizinu roditelja ili bilo kojeg raspoloživog skrbnika kako bi se mogao formirati prvi od svih međuljudskih odnosa. Taj prvi odnos ključan je ne samo iz razloga preživljavanja novorođenčeta, nego također zato jer omogućuje limbičkom sustavu novorođenčeta da koristi zrele funkcije mozga odrasle osobe kako bi se organizirao. Kada roditelj osjećajno reagira na novorođenče, potiču se djetetove pozitivne emocije poput zadovoljstva i ushita, a njegove potencijalno preplavljujuće negativne emocije poput frustracije i straha mogu se ublažiti. Takav odnos potiče osjećaj reda i sigurnosti koji će se s vremenom upisati u djetetovo pamćenje i dati mu prijenosnu verziju onoga što je John Bowlby u privrženosti i gubitku nazvao sigurnim temeljem u svijetu.
Istraživanje nam kazuju da primjerena privrženost u ranom djetinjstvu ima brojne sretne ishode, između ostalog zdrav razvoj emocionalne samoregulacije, autobiografsko pamćenje i sposobnost promišljanja vlastitih iskustava i djela. Možda najvažnije, privrženost u ranom djetinjstvu omogućuje pojedincu da kasnije s drugim ljudima stvara emocionalne veze. Najranija privrženost formira se do 7. mjeseca života, a većina ljudske novorođenčadi uspije se vezati za prvog skrbnika na način na koji se razvijaju te važne sposobnosti. Poremećaj privrženosti, tragičan je poremećaj koji se javlja kad se prekine privrženost u ranom djetinjstvu, bilo zbog roditeljske nesposobnosti, kao kod ozbiljnog emocionalnog poremećaja sa strane roditelja, ili zato jer se novorođenče jednostavno prečesto ostavlja samo kao u staromodnom sirotištu. Djeca i odrasli s teškim poremećajem privrženosti, kod kojih povezivanja nije bilo moguće tijekom prvih 7 mjeseci života, ne mogu se emocionalno vezati za druge, te su stoga osuđeni na sudbinu koja je u neku ruku gora od smrti. U krajnjim slučajevima, kao što je otkriveno u Sjedinjenim državama u ultrahigijenskim sirotištima 19. i ranog 20. stoljeća, novorođenčad koju se uopće ne dodiruje iz razloga antiseptičkog savršenstva, znaju sasvim doslovno umrijeti. Gotovo sva djeca u tim sirotištima koju se nije dodirivalo podlijegala je tajanstvenoj bolesti koja se tada nazivala marazam, prema grčkoj riječi marazmus, što znači propadanje, poremećaj koji se sada naziva neorganički izostanak razvoja, za kojim bi uslijedila smrt. U narednih 100 godina razvojni psiholozi i pedijatri saznali su da je od presudne važnosti držati, grliti, maziti i pričati s bebama, a da su posljedice potpunog izostanka takvog postupanja tragične. U zapadnoj Europi i Sjedinjenim državama, koje ironično čine najslabije taktilno društvo na zemlji, žalost i gubitak koji može donijeti poremećaj privrženosti osobno su iskusile mnoge obitelji tijekom samilosnog naleta ranih 90. na posvajanje siročadi iz Rumunjske. 1989. godine, kada je u Rumunjskoj pao komunistički režim, ostatku svijeta otkrivene su užasne fotografije sirotišta koje je psihopatski diktator Nikolaj Čaušesku držao u tajnosti. Pod njegovim režimom Rumunjska je bila gotovo neizdrživo siromašna država, a Čaušesku je svejedno zabranio i pobačaj i kontracepciju. Rodile su se stotine tisuća gladne djece, a gotovo 100 000 siroćadi završilo je u državnim institucijama. Sveukupno je u tim sirotištima odnos osoblja i siroćadi u prosjeku bio 1:40. Uvjeti su bili groteskno nečisti, a osim što im se davalo dovoljno hrane da ih većina ostane na životu, bebe i djecu se ignoriralo. Činilo se da bi bilo najbolje da imućni stranci posvoje te djece koliko god mogu. Dobronamjerni zapadni Europljani, Amerikanci i Kanađani uveli su rumunjsku djecu u svoje domove i s ljubavlju ih pokušali izliječiti. A zatim bi par u Parizu otkrio da je njihova prelijepa 10-mjesečna rumunjska kći neutješna i samo jače vrišti kad je pokušaju držati. Ili bi par u Vancouveru ušao u sobu svog trogodišnjeg sina i otkrio da je on upravo bacio novo mače kroz prozor. Ili bi roditelji u Teksasu konačno sami sebi morali priznati da ne mogu spriječiti svog petogodišnjeg posvojenog sina da po čitave dane zuri u kut i da ponekad životinjski nasrče na drugu djecu dok usred noći spavaju. Zapadna Europa i Sjeverna Amerika uvele su noćnu moru od poremećaja privrženosti koju je stvorio sadistički rumunski sociopat koji više nije bio ni živ. Nakon što su u najranijem djetinjstvu bila sasvim lišena privrženosti, mnoga su ta spašena djeca bila bez ljubavi. U lipnju 2001. nova rumunjska vlast zabranila je strana posvajanja,
ne iz humanitarne brige, već iz političkih i financijskih razloga. Europska unija upravo je bila objavila da je siromašna Rumunjska sa svojim izljevom siroćadi postala tržište djece i nije bilo vjerojatno da će postići članstvo u uspješnijoj uniji 15 država dok se ne spriječe politički nekorektna inozemna posvajanja. U trenutku pisanja više od 40.000 djece, broj stanovnika malog grada, još uvijek živi u institucijama u Republici Rumunjskoj koja cilja na članstvo u EU 2007. Posebice odraz otkrivanja rumunjske krize siroćadi, psiholozi se pitaju je li poremećaj privrženosti okolišni korijen sociopatije. Sličnosti su očite. Djeca koja pate od poremećaja privrženosti impulzivna su i emocionalno hladna i ponekad postaju opasno nasilna prema svojim roditeljima, braći, prijateljima i kućnim ljubimcima. Imaju običaj krasti, vandalizirati, paliti vatre i često provode vrijeme u popravnim domovima dok su mladi i u zatvoru kada postanu odrasli, baš kao i sociopati. A djeca s teškim poremećajem privrženosti jedina su djeca koja su nam gotovo suštinski jeziva kao i mladi sociopati. Te su sličnosti uočene u mnogim dijelovima svijeta. Na primjer, u skandinavskoj dječjoj psihijatriji vjeruje se da je uzrok poremećaja koji se naziva ranom emocionalnom frustracijom nedostatak obostranog povezivanja između majke i djece, a u Skandinaviji se taj dijagnostički termin rana emocionalna frustracija koristi kako bi se označila veća od uobičajene vjerojatnosti da dijete do odrasle dobi razvije sociopatski poremećaj ličnosti. Rana emocionalna frustracija statistički je povezana s čimbenicima koji otežavaju privrženost majke i djeteta, poput prijevremenog poremećaja, izuzetno niske težine pri porodu i majčine zloupotrebe narkotika u trudnoći. U planu te vrste istraživanja postoje neki manji problemi. Primjerice, određeni faktori, poput majčine zloupotrebe narkotika u trudnoći, lako impliciraju sociopatske majke, te stoga i povratak genetskom objašnjenju. No, veliki problem s izjednačavanjem poremećaja privrženosti i sociopatije, uprkos znanstveno primamljivim zajedničkim crtama obaju poremećaja, njihova je ustrajna i neosporna različitost s obzirom na karakteristične odlike sociopatije. Potpuno različito od sociopata, djeca i odrasli pogođeni poremećajima privrženosti rijetko kad su šarmantni ili spretni u međuljudskim odnosima. Upravo suprotno, ti nesretni pojedinci obično su nekako odbojni i ne trude se naročito da lažiraju normalnost. Mnogi su samotnjaci. Njihov je emocionalni nastup plitak i neprimamljiv ili ponekad izravno neprijateljski nastrojen i imaju običaj da idu od jednog do drugog nezavodljivog ekstrema ratoborne ravnodušnosti i nezavodljive i nezadovoljive ovisnosti o nekome. Ništa od toga ne otvara put kameleonskim manipulacijama i igrama povjerenja koje upražnjava sociopat sa svojim osmjesima i varkama i nezaustavljivom karizmom, niti neizmjeničnim uspjesima u materijalnom svijetu koje poprilično društveni sociopat često postiže. Mnogi kliničari i roditelji primijetili su da djeca sociopati odbijaju stvarati bliske veze s članovima obitelji. Imaju običaj da se povlače i emocionalno i fizički. A naravno, tako čine i djeca s poremećajem privrženosti. No, veoma različito od slučaja s nesretnim djetetom s poremećajem privrženosti, otuđenost od obitelji mnogo je vjerojatnije posljedica načina postojanja mladog sociopata nego što je njegov uzrok. I tako, kao sažetak, znamo ponešto o tome što bi mogao biti jedan od temeljnih neurobioloških deficita kod sociopatije. Sociopati koje se proučavalo otkrivaju značajno odstupanje u sposobnosti da obrađuju emocionalne podatke na razini kore velikog mozga,
A iz proučavanja studija nasljednosti možemo nagađati da su neurobiološki temelji ključnih karakternih osobina sociopatije i do 50% nasljedivi. Preostali uzroci i drugih 50% mnogo su tajanstveniji. Čini se da ni zlostavljanje u djetinjstvu, ni poremećaj privrženosti ne mogu biti odgovorni za doprinos okoline manipulativnoj egzistenciji bez ljubavi i krivnje koju psiholozi zovu sociopatijom. Kako negenetski čimbenici utječu na razvoj tog sveobuhvatnog stanja, a gotovo sigurno na njega utječu, još uvijek je većinom zagonetka. Ostaje pitanje, kada se rodi dijete s tim ograničenjem neurološke greške, koji okolišni čimbenici određuju hoće li ili neće pokazati pune simptome sociopatije, a trenutno jednostavno ne znamo. Kultura. Sasvim je moguće da je utjecaj okoline na sociopatiju pouzdanije povezan sa širokim kulturnim karakteristikama nego s bilo kojim pojedinim čimbenikom u odgoju djeteta. Umjesto da je sociopatija produkt zlostavljanja djeteta u obitelji ili poremećaja privrženosti, možda ona uključuje nekakvu interakciju između urođenog neurološkog sklopovlja pojedinaca i šireg društva u kojem provedu život. Ta hipoteza neki će ljude sigurno razočarati, jer iako ne bi bilo nimalo lako na većoj skali izmijeniti uvjete trudnoće, poroda i odgoja djeteta, još je veći pothvat mijenjati vrijednosti i sustave vjerovanja čitave kulture s vremenskim horizontom koji se čini dalek i nedohvatljiv. Možda bi nas malo manje obeshrabrilo kada bismo prepoznali skup postupaka u odgoju djece koje za naših života možemo pokušati ispraviti. No, možda je društvo pravi roditelj određenih stvari i s vremenom ćemo otkriti, kao što je u ranom 20. stoljeću rekao William Ralph Inge, citat: "Pravo vrijeme za utjecanje na karakter djeteta otprilike je 100 godina prije njegova rođenja." Kraj citata. Iz zabilježenih opažanja znamo da su sociopati pod raznim nazivima postojali u svim vrstama društava širom svijeta i kroz povijest. Na primjer, psihijatrijski antropolog Jane M. Murphy opisuje inuitski pojam kunelangeta koji se odnosi na osobu čiji um zna što treba činiti, ali to ne čini. Murphy piše da se u sjeverozapadnoj Aljasci Kunlangeta može primijeniti na čovjeka koji primjerice uporno laže i vara i krade stvari i ne ide u lov i, dok drugih muškaraca nema u selu, seksualno iskorištava mnoge žene. Inuiti prešutno pretpostavljaju da je Kunlangeta neizlječiv. I tako je. Prema Murphy, tradicionalni inuitski pristup takvom čovjeku uvjeriti ga da mora u lov, a zatim ga bez prisutnosti svjedoka gurnuti preko ruba leda. Iako se sociopatija čini sve prisutnom i sve vremenskom, postoje pouzdani dokazi da neke kulture imaju manje sociopata od drugih kultura. Zanimljivo da je sociopatija izgleda relativno rijetka u pojedinim zemljama Istočne Azije, posebno u Japanu i Kini. Istraživanja provedena i u ruralnim i urbanim područjima Tajvana pronašla su iznenađujuće nisku prevalenciju antisocijalnog poremećaja ličnosti koja se kreće od 0,03 do 0,14%, što nije nula, ali je impresivno niže od procijenjenog prosjeka zapadnog svijeta od 4%, koji se preslikava u jednu od 25 osoba. A uznemirujuće je da se prevalencija sociopatije u Sjedinjenim Državama izgleda povećava. Epidemiološko istraživanje područja rasprostranjenosti iz 1991. koje je financirao Nacionalni institut za duševno zdravlje, objavilo je da se u 15 godina prije početka provođenja istraživanja rasprostranjenost antisocijalnog poremećaja ličnosti gotovo udvostručila među mladima u Americi. Bilo bi teško, gotovo nemoguće, objasniti tako dramatičan pomak genetikom ili neurobiologijom. Očigledno,
Utjecaj kulture igra vrlo važnu ulogu u razvijanju ili nerazvijanju sociopatije u bilo kojoj promatranoj populaciji. Malobrojni se ne bi složili da američko društvo od divljeg zapada iz prošlosti do poslovnih odmetnika sadašnjosti dopušta, pa čak i potiče stav ja na prvom mjestu i posvećenost postizanju dominacije. Robert Hare piše kako vjeruje da se, citiram, naše društvo kreće u smjeru da dozvoljava, potiče, a u nekim slučajevima čak i cijeni neke od osobina navedenih u listi za provjeru psihopatije, osobine poput impulzivnosti, neodgovornosti, nedostatka kajanja. Kraj citata. U tomu se mišljenju pridružuju teoretičari koji pretpostavljaju da sjevernoamerička kultura koja cijeni individualizam kao središnju vrijednost ima tendenciju da potiče razvoj antisocijalnog ponašanja, a također ga i prikriva. Drugim riječima, u Americi se besramna manipulacija drugih ljudi uklapa s društvenim očekivanjima u mnogo većoj mjeri nego što bi tako bilo u Kini ili nekim drugim društvima koja su više orijentirana prema skupini. Vjerujem da postoji i svjetlija strana te priče koja postavlja važno pitanje zašto određene kulture potiču ponašanje u korist društva. Suprotno svim očekivanjima, kako to da neka društva imaju pozitivan utjecaj na sociopate u razvoju koji su rođeni s nemogućnošću da međuljudske emocije obrađuju na uobičajeni način? Pretpostavila bih da snažniji sustavi vjerovanja određenih kultura potiču rođene sociopate da kognitivno nadoknađuju ono što im emocionalno nedostaje. Nasuprot našem ekstremnom naglasku na individualizmu i osobnoj moći, određene kulture, od kojih su mnoge u istočnoj Aziji, teološki se usredotočuju na međupovezanost svih živih bića. Zanimljivo, ta je vrijednost također temelj savjesti koja je aktivan osjećaj dužnosti ukorijenjen u osjećaju povezanosti. Ako pojedinac ne želi ili neurološki ne može na emocionalan način doživjeti svoju povezanost s drugima, možda kultura koja naglašava povezanost kao pitanje vjere može usaditi strogo kognitivno razumijevanje međuljudske dužnosti. Intelektualno shvaćanje vlastitih dužnosti prema drugima nije isti atribut kao snažno usmjerujuća emocija koju nazivamo savjest, ali možda je dovoljno da barem potakne prosocijalno ponašanje kod nekih pojedinaca koji bi se inače ponašali samo antisocijalno da žive u društvu koje naglašava individualizam umjesto međupovezanosti. Iako im nedostaje unutarnji mehanizam koji bi im govorio da su povezani s drugima, šira kultura uvjerava ih da su tako povezani. Za razliku od naše kulture koja ih glasno obavještava da je njihova sposobnost da se u vlastitu korist ponašaju bezdušno vrhunska prednost. To bi objasnilo zašto zapadnjačka obitelj sama po sebi ne može spasiti rođenog sociopata. U širem društvu ima previše drugih glasova koji daju naslutiti da je njegov pristup svijetu ispravan. Kao sitan primjer, da je Skip Amerikanac rođen u snažno budističkoj kulturi ili šintoizmu, bi li ubio sve one žabe? Možda, a možda i ne. Mozak bi mu bio isti, ali svi ljudi oko njega tvrdili bi mu da je nužno poštivati život. Svi u njegovom svijetu mislili bi isto, uključujući njegove imućne roditelje, učitelje, prijatelje, a možda čak i slavne osobe koje bi gledao na televiziji. Skip bi još uvijek bio Skip. Ne bi osjećao nikakvo poštovanje prema žabama, nikakvu krivnju kada bi ih ubio, nikakvo gađenje. Ali možda to ne bi učinio jer ga je društvo jednoglasno podučilo nešto na razini bontona za stolom kako da se uklopi pouka koju je njegov sasvim dobar intelekt savladao. Sociopati ne mare za svoj društveni svijet, ali ipak se žele i trebaju u njega uklopiti.
Naravno, impliciram da naša vlastita kultura dijete poput Skipa uči da može mučiti male životinje i svejedno se među nama dosta dobro kriti i, nažalost, mislim da to prikazuje poštenu procjenu našeg trenutnog stanja. Ratnici. U kontekstu ljudskog društva u cijelosti, kroz sve kulture, postoji li išta kod nedostatka brige i izostanka savjesti što bi se moglo smatrati pozitivnim ili bar korisnim? S određenog stajališta jedna takva stvar zapravo i postoji. Bila žrtva žaba ili osoba, sociopati mogu ubijati bez da osjete bol. Stoga, ljudi koji nemaju savjesti čine izvrsne, nepokolebljive ratnike. A gotovo sva društva, budisti, šintoisti, kršćani ili čisti kapitalisti, vode ratove. Do određene mjere za sociopate možemo vjerovati da ih društvo oblikuje i održava, jer države toliko često trebaju hladnokrvne ubojice od anonimnog pješaštva do osvajača koji su stvarali, a i dalje stvaraju ljudsku povijest. Sociopati su neustrašivi i nadmoćni ratnici, snajperisti, tajni atentatori, specijalci, gerilci i komandosi, jer ne osjećaju nikakav užas dok ubijaju ili dok naređuju ubijanje i nikakvu krivnju nakon što je djelo učinjeno. Većina ljudi, najveći dio naših vojski, ne može biti toliko hladna, bez emocija, a ako ih se pažljivo ne uvježbava, većina ljudi u najboljem slučaju čini četverorazredne ubojice čak i kada se smatra nužnim oduzimati živote drugim ljudima. Osoba koja drugu osobu može pogledati u oči i mirno je na smrt upucati, neobična je, a u ratu dragocjena. Neobično. Neka su djela toliko emocionalno iskvarena da zahtijevaju izostanak savjesti, kao što astrofizika zahtijeva inteligenciju, a umjetnost talent. O ratnicima koji mogu djelovati bez savjesti potpukovnik Dave Grossman piše u knjizi o ubijanju, citiram: "Bez obzira zvali se sociopati, psi ovčari, ratnici ili junaci, tu su, jasna su manjina, a u opasnim vremenima država ih silno treba." Kraj citata. No, iste te države plaćaju skriveni danak unutar vlastitih granica za slamu koju na bojnom polju daju svojim ubojicama hladnim poput čelika. Put do takve slave ne prolazi neprimijećeno pred drugima kojima je takvo bezdušno ubijanje posebna sposobnost, drugima koji se nikad neće zateći kako rade iza neprijateljskih granica. Samo prozvani ostaju kod kuće, među nama ostalima i većinom nevidljivi. Od Ramba do Bagdada, glorifikacija ubijanja, glamurizacija najdublje povrede normalne savjesti, trajni je dio naše popularne kulture, a možda i najopasniji od svih utjecaja okoline na ranjive sociopatske umove u našoj blizini. Vlasnik takva uma nije nužno ubojica, ali kao što ćemo saznati u idućem poglavlju, kada ubija nije uvijek osoba koju smo očekivali.